Dobro večer, dragi novosađani. Još jednom se družimo na tribini posvećenoj Evropskoj uniji, odnosno evropskim integracijama, a kao što možete primetiti, ova tema koja nam se provlači, danas je tačno godinu dana kako sam ja započela seriju predavanja. Započeli smo sa euroskepticizmom u Evropskoj uniji, a danas završavamo sa euroskepticizmom u Srbiji. Ne bih rekla da i završavamo sa temom euroskepticizma, mislim da će još neka od budućih predavanja biti posvećena nekim drugim državama i njihovim konkretnim skepticizmima, a recimo da zaokružujemo jedan ciklus skepticizma od Unije do Srbije. O čemu ćemo, vjerojatno se mnogi od vas sećaju koji su bili na tim prethodnim tribinama, ja sam dosta pričala uopšte o pojmu euroskepticizma i detaljno sam ga razlagala. Danas ćemo tom delu samo malo posvetiti pažnju, čisto da bismo mogli da ispratimo ostatak tribine, odnosno primenu na slučaj Srbije. Pored toga, ono što je danas, što se malo razlikuje u odnosu na prethodne tribine, odnosno prethodna predavanja, jeste što će se služiti konkretnim podacima koja su zapravo nastala kao rezultat istraživanja Instituta za političke studije, gde ja inače sam stalno zaposlena. To su terensko istraživanje i odgovori na neka pitanja koja se odnose na evropske integracije će meni poslužiti kao parametri za objašnjenje toga da li euroskepticizam u Srbiji postoji i u kojoj meri. Verovatno ste svi odmah kad ste videli naslov predavanja pomislili zašto se uopšte postavlja pitanje da li euroskepticizam u Srbiji postoji kad je to tako očigledno da na svakom koraku možete čuti da postoji. Ali ajmo da vidimo u kojim je to razmerama, jer ako pratimo medije u Srbiji ne bi se reklo da je taj skepticizam u tolikoj meri prisutan, a jeste prisutan, naravno, to je bespogovorno, samo, kažem, sa nekim detaljima, u slučaju Srbije ćemo se upoznati do kraja tribine. Možemo ti jedna sa prvim slajdom. Videli ste do sada, ali nije na odmet ponoviti još jednom, da euroskepticizam nije u vezi ni sa jednom specifičnom ideologijom. Dakle, mogli smo, odnosno razgovarali smo o euroskepticizmu kod levičarskih partija, ali i kod desničarskih partija. Takođe, prva asocijacija koja se javi kad se pomene pojam euroskepticizam, odnosno skepsa, jeste kritika, sumnja u nešto. Kako ćemo euroskepticizam da odvojimo od mnogih oblika kritičkog odnosa prema Evropi i prema Evropskoj uniji, kao aktualnoj realizaciji evropskog projekta, i gde se onda zaustavlja opravdana kritika, kritika kao legitimna pojava u svakodnevnom životu, a gde počinje ono što se može nazvati euroskepticizmom. O tome ćemo naravno govoriti na predavanju. Pre svega, a i to smo do sada naučili, da je taj fenomen vrlo kompleksan, da je heterogen, dinamičan, znači u stalnom je menjanju, i prisutan je, znači možemo govoriti o euroskepticizmu kako kod građana, odnosno birača, tako i kod političkih partija. Isto da vas podsjetim da se ovaj pojam, da je nastao sredinom 80. godina, odnosno tačnije 85. godine, prvi put se pojavio u britanskoj štampi u Timesu i znači kontekstualno se koristi od sredine 80-ih. Ali zašto se pojavio, ajmo i to još jednom da kažemo, zato što je najavljeni su planovi za završetak zajedničkog tržišta i ugovor iz Mastrirhta koji će uslediti i to se, Britanci su od tog trenutka, ne samo i ranije su oni bili naravno skeptični, ali u tom trenutku to protivljenje zajedničkom tržištu kao takvom se u britanskim medijima zove euroskepticizam. Ta debata oko usvajanja samog Mastrirhskog sporazuma i oko značajne revolucije u okviru evropskih integracija koju je doneo sam sporazum se, dakle, upotreba je bila sve češća nakon ratifikacije ovog sporazuma, ali ono što treba naglasiti jeste da svaki euroskepticizam mora da se shvati u odnosu na različitu nacionalnu i političku tradiciju, odnosno na različito iskustvo koje određena država ima u samom procesu evropskih integracija. To je ono što ga suštinski određuje, znači gde su te osnovne razlike između od države do države. Bilo da je ona članica evropske porodice, odnosno evropske porodice po znacima navoda, ili je pretendent na članstvo. Možemo Tina. Prvi autor koji je teorijski definisao ovaj pojam jeste naravno Britanac, Paul Taggart, i on je, dakle, dao jednu vrlo uopštenu definiciju, kasnije on sam shvatio da je definicija preopširna i da zapravo mora da je popravi. A šta je zapravo, kako je to prvo bitno definisao? Jeste svako logično i kvalifikovano protivljenje procesu evropskih integracija, uključujući i odbijanje članstva. Odnosno, uključujući i potpuno protivljenje koje je protivljenje radi protivljenja, odnosno protivljenje koje se ne bazira na kvalifikovanim i logičkim argumentima. To znači, šta to znači? Znači, bilo kakvo protivljenje jeste u toj njegovoj preširokoj definiciji evroskepticizam. Onda je rešio to da popravi, zajedno sa jednim drugim autorom, Zegbirakom, i o tome smo isto dosta govorili u tim prethodnim predavanjima. Napravio je novu kategorizaciju, razliku između tvrdog i mekog evroskepticizma. Šta je zapravo tvrdi evroskepticizam, da se podsjetimo? To je ono što je suštinska, principijalna opozicija evropskim integracijama, odnosno opozicija Evropskoj uniji kao aktualnom projektu evropskih integracija. U svom tvrdom obliku evroskepticizam uključuje odbijanje članstva. Dakle, to ovo protivljenje, suštinsko protivljenje, jeste tvrdi evroskepticizam. I najčešće se, kad se pomene pojam evroskepticizam, misli se na tu liniju, znači na te tvrde evroskeptike koji zagovaraju izlazak ili ne ulazak ukoliko država nije još uvek članica. Sa druge strane, meki evroskepticizam znači da ne postoji suštinskog prigovora na evropsku integraciju ili na članstvo u Uniji, ali da postoji, recimo, određena vrsta zabrinutosti u jednoj ili više oblasti. Na primer, da je nacionalni interes u tim nekim pojedinim oblastima ugroženiji nego u ostalim oblastima. Šta to znači? To je protivljenje nekim određenim politikama, kao što je, na primer, protivljenje zajedničkoj valuti, protivljenje određenim pitanjima ekološke politike, poljoprivredne politike, pitanju migracije, zatim protivljenje ugovornim revizijima ili čak usvajanja ugovora o Ustavu. Dakle, meki evroskepticizam znači da je donekle reformistički. Suština nije u napuštanju članstva i u nepostojanju Evropske unije, već u nekim korekcijama u određenim oblastima i određenim politikama gde se neke stvari mogu popraviti. Dakle, to je ona kritika koja je konstruktivna kritika. Evroskepticizam je naravno prošao neke određene faze u svom razvoju i možemo govoriti o tri faze. Prva faza je upravo faza kad su nastale same evropske zajednice, znači ne čak i Evropska unija. To je bila sumnja koja se javila u Francuskoj kod komunističke partije, o tome smo govorili, a kasnije u Francuskoj kod degolističke struje, dakle odbijanje integracije u onom obliku u kojem ona danas izgleda, odnosno zalaganje za konfederaciju. I, znači, sve do 80. godina i do ovog čuvenog konačnog pominjanja pojma se više bio prisutan taj termin nezvanično kod elita, ali čak nije bio ni u tom obliku, nego kao sumnja u evropski projekat. Dakle, to je ta prva faza koja se, kao što sam rekla, završava onim pominjanjem pojma konkretnog u britanskoj štampi i ovim teškoćama u vezi sa ratifikacijom Mastritskog ugovora. Neke države, o tome smo pričali, su odbile da ratifikuju prvu, odnosno drugu ustavnu reviziju, ugovornu reviziju, u stvari, osnivačkih ugovora. I tada se, nakon Mastritskog ugovora, prvi put intenzivno govori o budućnosti evropskih integracija i o jazu koji postoji između novonastalih evropskih institucija i samih građana. Zašto to, upravo ova poslednja rečenica je uvod i u treću fazu, koja je današnja aktualna faza. Ona se poklapa sa izbijanjem ovih kriza, znači, na primjer, od 2008. godine i finansijske krize, pa zajedno sa migranskom krizom, Brexitom, kao i krizom identiteta. Ne treba zaboraviti, naravno, ni evroskepticizam koji je nastao kao rezultat procesa proširenja. I o tome smo isto govorili, o politici proširenja i o uslovljavanju. Dakle, specifična vrsta evroskepticizma takvog izazvanog predpristupnom strategijom javlja se kod država koje su postale članice 2004. godine i kasnije i kod ovih koje još uvek, nekih od ovih koje još uvek nisu članice, ali može se uočiti takva vrsta evroskepticizma. Kao što sam rekla, sada ćemo se baviti ovim rezultatima istraživanja javnog mnjenja Instituta za političke studije iz Beograda i cilj nam je da vidimo da li evroskepticizam postoji u Srbiji i u kom obliku. To je nešto malo o tom istraživanju, istraživanje koje se radi jednom godišnje, počelo je kao jednogodišnje, zapravo na kraju prošle godine je rađeno i prolećno i jesenje istraživanje, kao terensko istraživanje u vidu upitnika, na sertifikovanom uzorku od celokupne teritorije Srbije bez Kosova i Metohije. Od 1200 do 1400 upitnika zavisi od godine do godine. Nije relevantno u ovom trenutku, ali suština u tome da je to jedno pravo istraživanje javnog mnjenja, dakle nije telefonsko, već terensko, kao slično onim istraživanjima koje radi Strategic, koji je zadužen za zvanična istraživanja za Eurobarometer i za Evropsku komisiju. Sad ćemo da vidimo koje su to rezultati, na koja pitanja zapravo, kako su građani Srbije odgovorili. Prvo pitanje koje ćemo analizirati jeste pitanje da li ste za učlanjenje Srbije u Evropsku uniju, odnosno ako bi sutra bio raspisan referendum o članstvu, da li biste glasali za učlanjenje Srbije. Šta je suština ovih odgovora građana Srbije jeste da niti jedne godine broj pozitivnih odgovora nije prešao 50%. Da bi u jednom trenutku referendum o članstvu postao validan, mora da postoji preko 50% glasova građana u korist te odluke. Vidimo da, a pritom ovi rezultati ne odstupaju od istraživanja koje, ovih drugih istraživanja, znači koje radi Strategic i koje radi Eurobarometer. Dakle, tek sad na proleće 2018. godine je prvi put posle 6 godina, znači prvi trenutak da je podrška, odnosno da je odgovor pozitivan 51% građana Srbije, ali mislim da to samo trenutno deluje kao da je, ne radi se, ta istraživanja se radi na kraju godine, redovno istraživanje, ovo nekako deluje kao da je vanredno i kao da se nekom posebnom svrhom urađeno istraživanje baš u tom trenutku, rekla bih da do kraja godine će tu biti oko 50%. Nego nije ni to sad, da ne skrećem sa teme. Šta je drugo interesantno? Interesantno je što broj negativnih glasova, gde su ovi naši evroskeptici, je 2015. i 2016. godine veći od pozitivnih glasova, od broja pozitivnih glasova, i to je, recimo, interesantno, nijedno drugo istraživanje javnog mnjenja nije ukazalo na te rezultate, na toliki obim evroskepticizma u Srbiji. A sa druge strane, još jedna interesantna stvar jeste što je taj broj negativnih glasova svake godine preko 40%. U ovom zvaničnom istraživanju broj negativnih glasova je do 30%. Dakle, ove brojke nam nesumnjivo govore o tome da evroskepticizam u Srbiji postoji. Dakle, ovo što smo svi pomislili, zašto to dokazujemo, pa definitivno postoji. I razmere su mnogo veće nego što to na prvi pogled može izgledati. Posebno, kažem, ako se slušaju mediji gde zapravo ne može se čuti o evroskepticizmu u Srbiji u toj meri koliko je zapravo to rasprostranjeno. Sledeće pitanje jeste kako građani Srbije ocenjuju postupke Evropske unije. I ponuđene su kategorije veoma negativno, pretežno negativno, neutralno, pretežno pozitivno, veoma pozitivno. Ove odgovore, ne znam, nećemo danas razmatrati zato što nisu relevantni za našu temu. Šta je interesantno sa ovim pitanjem? Broj veoma negativnih i pretežno negativnih glasova je daleko veći nego sa pretežno pozitivnim i veoma pozitivnim. Uzmimo, na primer, poslednju, 2017. godinu, u novembru prošle godine, treba sada da se uradi novo istraživanje na institutu sa novim podacima. 2017. dakle, veoma negativno i pretežno negativno ima oko 39%, pretežno pozitivno i veoma pozitivno 23%. Dakle, i ovo nam je pokazatelj kako građani Srbije ocenjuju postupke Evropske unije. Sledeće, možemo još jedan. koji se nadovezuje na prethodni, kako je mišljenje građana Srbije o EU, dakle ne o postupcima, nego uopšte o EU. I tu imamo isto sličan odnos, dakle veoma nepovoljno, pretežno nepovoljno, neutralno, pretežno povoljno, veoma povoljno. I dalje je veoma nepovoljno i pretežno nepovoljno, gotovo svaki put, u svakoj godini dominantno premašuju broj pretežno povoljnih i veoma povoljnih stavova građana Srbije. To dodatno, naravno, doprinosi ovoj tvrdnji o širokoj rasprostranjenosti ovog fenomena. I interesantno je, naredna dva pitanja su ključna za razumevanje suštine evroskepticizma u Srbiji. Dakle, da li mislite da tokom pregovora o članstvu Srbija treba da ispuni sve postavljene uslove? Preko 60% građana Srbije, oba puta, pošto je to pitanje postavljeno samo ove dve godine, zato se ne pominju ove prethodne, odgovori građana Srbije su, dakle, ne, Srbija ne treba da ispuni, i to u skoro, više od 50% građana Srbije smatra da Srbija ne treba da ispuni uslove. Dakle, jedan od potencijalnih odgovora za skepticizam jeste uslovljavanje. A sledeće pitanje je, da li Srbija treba da prizna Kosovo da bi bila, fali i Metohija, da bi bila primljena u Evropsku uniju? Vidimo da skoro 65% građana Srbije smatra da Srbija ne treba da prizna Kosovo zarad članstva u Uniji. Tako smo došli zapravo do ključne stvari, odnosno do dela odgovora na postavljeno pitanje šta su to razlozi koji teraju građane Srbije da budu evroskeptici. Sad ćemo nešto reći da opišemo ovaj skepticizam. Dakle, sad smo malo govorili o brojkama, sad ćemo to da opišemo. I nije samo predpristupna strategija, iako je glavni, nije jedini uzrok tog skepticizma. Jeste prvi i osnovni izazivač ovakvih negativnih stavova u ovolikoj meri. Ali, pored toga, i sve tranzicione promene, manje ili više bolne, skupe reforme, razočarenje nedovoljnim ekonomskim boljitkom, očekivanim ekonomskim boljitkom, to su neki dodatni faktori koji, pored predpristupne strategije, uslovljavanja i nametanja različitih dvostrukih standarda i selektivnog pristupa, imamo i ove neke svakodnevne stvari koje građane teraju da razmišljaju negativno o Evropskoj uniji. Pored toga, samo ćemo se malo vratiti na nešto o čemu sam govorila o odnosu Srbije i Evropske unije i Zapadnog Balkana u ovom slučaju. Rekli smo da je 2003. godine u Solunu Zapadni Balkan dobio potencijalnu perspektivu članstva, dakle postali su potencijalne članice, potencijalni kandidati države Zapadnog Balkana. Ne znam da je treba da ponavljam ko su države Zapadnog, zašto se ovaj region, ovaj nije geografski pojam, ovaj je politički pojam, dakle Zapadni Balkan ne postoji u geografiji. I ono što je, nakon 2003. godine iz Soluna bio jedan veliki entuzijazam nakon tog dobijanja potencijalnog članstva, vremenom je utihnulo, nestalo je, s obzirom da je od svih tih država koje su dobile perspektivu članstva, samo Hrvatska, i to tek 2013. postala članica. Za političke lidere u Srbiji i za široku javnost, taj solunski, zašto pominjem stalno taj solunski samit, ima simbolički značaj, zato kao moment koga ćemo se verovatno sećati u nekoj doglednoj budućnosti, s obzirom na to gde se pitanje proširenja nalazi na trenutnoj agendi Evropske unije. A recimo, političari i javnost vole da se prisjećaju tog trenutka, eto mi smo, a u Solunu je bilo tako lepo, dobili smo perspektivu članstva i onda imamo 15 godina kasnije skoro nikakav boljitak. Možemo slediti. Dakle, kao što sad rekao, 15, znači ukupno integracije traju gotovo 17 godina i to je jedna maratonska trka kojoj cilj ne izgleda blizu. Vremenom tema članstva se izlizala ne samo u javnom mnjenju, nego kao predizborna tema, zato što nisu postojali konkretni opipljivi rezultati u pogledu šta su građani Srbije dobili, odnosno će dobiti tim članstvom. I građani Srbije, ponovo ću to reći, Evropsku uniju doživljavaju kao čitav niz ultimatuma i ta politika štapa i šargarepe je najčešće za njih politika štapa u percepciji građana Srbije. Tako da, ono što ne može da se kaže da je glavni razlog za evroskepticizam u Srbiji taj što Unija doživljava određene krize, malo pre pomenute krize u finansijskom smislu, krize evra, migrantsku krizu, kriza Brexit, budućnost Evropske unije. Nije to ono što direktno utiče na stavove građana Srbije. Možda više stavovi Unije prema Kosovu i prema NATO intervenciji. Dakle, to je ono što možda malo više izaziva negativne stavove nego, na primer, ovi pomenuti procesi u okviru same Unije, koji utiču više na neke druge države koje se bliže nalaze evropskoj porodici, ali ne kažem da ne utiče. Dakle, ove te krize kroz koje Unija prolazi dobijaju odjek u javnosti, pa se onda o evroskepticizmu govori donekle samo u tom kontekstu. Dakle, u kontekstu toga nešto tamo ne valja. Zašto bismo bili tamo kad tamo nešto ne valja? Ono što je jedinstvena, originalna osobenost vezana za evroskepticizam u Srbiji jeste nesrazmera između evroskeptičnih stavova kod partija i kod građana. To nije zabeleženo niti u jednoj državi koja je postala članica od 2004. godine na ovamo ili koja je potencijalna članica. O čemu se radi? Političke partije u Srbiji su se, recimo, relativno do sredine 2011. godine ustručavale da ispoljavaju evroskeptične stavove u javnosti. Nekako je bila euforična i prisutna ideja o tome da Evropa nema alternativu, da je to jedina opcija. One partije koje su prve se deklarisale kao evroskeptične su Demokratska stranka Srbije i Srpska radikalna stranka. Kasnije im se pridružio i pokret, odnosno kasnije postala politička partija Dveri, ali tek nakon 2011. godine. I ove tri partije predstavljaju dominantne evroskeptične partije u Srbiji. Ali te tri partije ne učestvuju u vlasti na republičkom nivou, niti imaju većinu u parlamentu, niti imaju predstavnike vlade. Dakle, kako je moguće objasniti ovaj paradoks da su građani Srbije evroskeptici, a da su u vlasti poslednjih deceniju, dakle ne samo deceniju, gotovo sve vreme, skoro sve vreme, nakon 2008. i pada Koštuničine vlade, stranke koje su evroentuzijasti, koje se neke, makar i deklarativno, zalažu za članstvo u Evropskoj uniji. To je, da kažem, nezabeleženi paradoks, zato što je obično slučaj da političke partije budu evroskeptične, to je slučaj sa Poljskom, a da građani zapravo ne slušaju savete svojih partija i da oni su već osetili neke prednosti članstva i prosto ne žele da budu evroskeptici. U Srbiji je to tako objašnjivo, neobjašnjivo. Dakle, ti isti građani glasaju za većinu ovih partija koje su u vlasti, ali ti isti građani su evroskeptici. To je jedna ambivalencija nezabeležena i u racionalnim kategorijama neobjašnjiva. Doduše, naravno da svaka država koja pretenduje na članstvo ima varijacije u tom entuzijazmu i pesimizmu. Kako se članstvo približava, tako države postaju veći skeptici. Imamo slučaj Hrvatske koja je jedan od većih evroskeptika, iako je poslednja ušla, iako bi se čovek rekao da ima mnoge prednosti zbog kojih je ona primljena, nije ni trebalo da bude primljena, ali građani Hrvatske su i dalje, ne samo u ovim istraživanjima, nego su i dalje evroskeptici. Dakle, definitivno takve transformacije postoje. U Poljskoj, kao što sam pomenula, dakle, gotovo sve političke partije u Poljskoj su deklarativni evroskeptici, građani Poljske su evroentuzijasti, na top listi među prve tri države koje pozitivno doživljavaju članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, malo pre sam pomenula jedan od paradoksa koji ima veze samo sa Srbijom. Dakle, to je apsolutno jedinstvena osobenost evroskepticizma u Srbiji. A jedan drugi paradoks uopšte evroskepticizma koji je donekle prisutan u Srbiji jeste to da on se zapravo najčešće ne bazira na političkim ili ekonomskim činjenicama, već donekle na neznanju. A ne zapravo na neznanju, nego na nepoznavanju. Na teritoriji celokupne Evropske unije, na jednom istraživanju koje radi Eurobarometer, 2015. godine 42% građana Evropske unije odgovorilo da ne zna kako Evropska unija funkcioniše i kako njene institucije funkcionišu. Onda se postavlja sledeće pitanje. Da li je moguće da građani koji ne poznaju kako nešto funkcioniše mogu to da kritikuju? To je sad, ovo nije opravdanje za stavove Evropske unije, nego prosto samo pitanje jedno. Koliko su onda ti građani kompetentni da procene o nečemu što ne poznaju suštinski kako funkcioniše? I bez obzira da li se evroskepticizam javlja u obliku tvrdog ili mekog, da li kao ekonomski, politički, kulturni, to smo imali prilike da vidimo u nekim prethodnim predavanjima, suština je da on danas stalna komponenta političkog pejzaža Evrope. I još jedno pitanje koje se postavlja jeste da li je evroskepticizam sastavni deo procesa integracija ili je evroskepticizam put u dezintegraciju, o čemu nam svedoči Brexit. Sve to zavisi od ugla iz kog se posmatra. Istovremeno jeste i deo procesa integracija, a vidimo da je, što se tiče Britanije, i put za dezintegraciju. Dakle, ne mora da bude nužno put u dezintegraciju, ukoliko je, naravno, ta kritika konstruktivna, ali svakako je i jedno i drugo. Naravno da se interpretacija i doživljaj fenomena evroskepticizma razlikuje iz koje države se posmatra. Da li se posmatra iz vizure Francuske ili iz vizure Srbije. I svaka od njih ima različito iskustvo sa evropskim integracijama, naravno da ne govorimo o različitim kategorijama država, znači o moći koje te dve države imaju, ovog puta konkretno samo iskustvo u vezi sa evropskom integracijom. Svakako je, i ne znam da li se sećate, ali skoro svaka država u zavisnosti od sopstvenog puta, evo Britanija je od starta bila evroskeptična i tako se i završio njen boravak u Evropskoj uniji, baš zato što je mislila da ne pripada njoj. Dakle, ono što je problem sa Srbijom jeste, znači nije to što je ta pristupna strategija u mnogim državama izazvala trenutni ili trajni oblik evroskepticizma i to nisu jedna ili dve partije, znači to jesu zvanično tri partije, ali to je onaj takozvani popularni evroskepticizam, to je ovo što možemo da osetimo u stavovima građana Srbije, ne samo iz ovog istraživanja. Dakle, ja sam sad sasvim metodom slučajnog izbora imala sam te podatke, ali ako sa kim god da razgovarate, osjećaju se ti evroskeptični momenti i sumnja u Evropu. Znači, to je taj popularni moment evroskepticizma u Srbiji. I vrlo je važno da bi se razumeo evroskepticizam, da se utiče na to da se šalje što više informacija o samoj Uniji. To je ono što ja pokušavam donekle na predavanjima kad nisu vezane za evroskepticizam, nego za neke druge stvari kako funkcioniš u Evropskoj uniji, da se građani informišu. Na njima je da li će biti evroskeptici ili ne, ali da se informišu što više o tome kako ta glomazna mašinerija zapravo funkcioniše. Unija, zapravo da ne bude da nismo je kritikovali, trebalo bi možda malo više da koristiš šargarepu, a manje štap, pa onda neće imati problema sa nekim budućim članicama, pritom mislim, pod budućim članicama mislim i na Srbiju, ali Srbija i Albanija su najveći evroskeptici u ostatku regiona Zapadnog Balkana. I čini se zapravo da je baš Unija sama kriva što ta najezda evroskeptičnih stavova u državama koje su pretendenti na članstvo je vrlo očigledna u poslednje godine.